Iz knjige Ponovljenog zakona. Mojsije reče narodu: A sada, Izraele, što od tebe traži Gospodin Bog tvoj? Samo to da se bojiš Gospodina Boga svoga, da po svim putovima njegovim hodiš, da ga ljubiš i da služiš Gospodinu Bogu svome svim srcem svojim i svom dušom svojom. Da držiš Gospodnje zapovjedi i njegove zakone što ti ih danas za tvoje dobro naređujem. Ovaj posljednji odlomak Mojsijeva govora poprima izravni stil i sadrži zahtjeve koje postavlja savez s Bogom. Nadahnjujući se obrascima drugih savezničkih ugovora kao uvodni oblik, povijesna preambula, opis zemlje, blagoslovi i prokletstva. Bog koji je sama ljubav zaljubio se u svoj narod, njegove praoce i sada one koji s njim sklapaju savez. Sve je njegovo i sve njemu pripada, zemlja i nebo nad nebesima. Nebo nad nebesima u hebrejskom označava superlativ sa značenjem najuzvišenije nebo. Obrezanje je bio znak pripadnosti Jahvinu narodu. Međutim, ta pripadnost mora doseći duhovne sposobnosti, odnosno srce. Zato poziva narod da obreže i srce. Da u srce bude utisnut biljeg pripadnosti i vjernosti Bogu. Narod je i često tvrde šije, a taj izraz označava tvrdoću u povjerenju Božjoj riječi, neprihvaćanje njegovih putova i njegove mudrosti koja vodi čitav narod. Bog slobodno i nepristrano daje svoju milost i ne da se podmititi. Toliko je toga učinio za svoj narod što oni brzo zaboravljaju. I danas naš savez s Bogom nije savez forme i neke obredne rutine, nego traži i uključuje čitavo čovjekovo srce, čitavo biće. Bog nikad u svojoj ljubavi nije polovičan ili djelomičan i tako ulazi u odnos sa svakim od nas.